Kami, kako si? Dobro. Kakav ti je to stil? Hippie stil. Hippie? Jučer si bila pop djevojka. Aj, Maksi, jučer sam bila pop, danas sam hippie, sutra, ko zna. Trenutno sam u fazi života u kojoj želim eksperimentirati, isprobavati, tražiti. Znaš što? I ti bi trebao učiniti isto. Ja zbilja nemam namjeru mijenjati osobnost svakoga dana, Kami. Mir i ljubav za sve. Ne bih se kladio na mir. Raščistite prolaz, ajmo. Hajde vi mali netalentirani ljudi, napravite mjesta. Ljubavi moja, ne moraš tako tretirati obične smrtnike, to nema smisla. Leon, nemam namjeru pustiti obične, nebitne, beskorisne propalice da mi smetaju na putu kojim hodam. Kad smo kod propalica, kako je Kami to obučena danas? Jesmo se malo izgubili u vremenu? Ne, izgubili smo dobar ukus. A ti imaš dobar ukus? To je dobra fora. Što god.